Nikada očekivanja od jednog hrvatskog predstavnika na Eurosongu nisu bila velika kao 1999. godine. Predstavljala nas je Doris Dragović s pjesmom Marija Magdalena. Moćna, brza pjesma bila je favorit za pobjedu na natjecanju koje se te godine održalo u Izraelu. Pjesma Tončija i Vjekoslave Huljić uvjerljivo je triumfirala na Dori i s velikim se očekivanjima krenulo put Izraela, pogotovo zato što su sve kladionice koje su imale ponudu za Eurosong izdvajale ovu pjesmu kao jednu od glavnih favorita za pobjedu. Unatoč efektnom scenskom nastupu i odličnoj vokalnoj izvedbi, pjesma je osvojila tek četvrto mjesto sa 118 bodova, dobivši 12 samo od Španjolaca i Slovenaca. Od tada fanovi Eurosonga ne mogu prežaliti što pobjedu nije odnijela Hrvatska, a iza svega se krije skandal koji nas je zamalo izbacio s natjecanja te godine. Problem koji je norveška delegacija istaknula i prijavila organizatorima natjecanja Europskoj radiodifuzijskoj uniji bio je u korištenju muških glasova u matrici. Norvežani su to tumačili kao prateće vokale, a što se protivilo pravilima natjecanja koji nalažu da svi izvođači, glavni ili prateći, moraju biti na pozornici. Pravila su ograničila i broj ljudi na pozornici na 6, pa nije dolazilo u obzir da s Doris nastupi i muški zbor. Hrvatska delegacija, predvođena veterankom natjecanja Ksenijom Urličić, tvrdila je da se muški glasovi ne koriste kao prateći vokali, nego kao instrument, kao dio skladbe i da može biti dio matrice. Eurosong 99. inače je bio prvi bez orkestra koji je pratio nastupe. Hrvatskoj je tada prijetilo izbacivanje s natjecanja, oduzimanje bodova i na kraju je postignuto kompromisno rješenje. Učinjene su preinake na matrici u zadnji tren, što je na kraju pjesmu učinilo manje efektnom u ključnom dijelu refrena. Gledatelji koji nisu znali za događanja iza scene, nemalo je iznenadio finalni nastup. Unatoč sjajnoj Doris, konačni utisak bio je malo slabiji nego što bi bio da je originalna verzija pjesme izvedena. I ta mala razlika na kraju nas je možda koštala pobjede. No pjesma je jednostavno bila predobra i publika je to prepoznala te potvrdila Hrvatskoj najbolji plasman na Euroviziji. Kasnije se spominjalo oduzimanje 33% bodova Hrvatskoj i pad na 7. mjesto, no službeno to nikada nije potvrđeno i do dan danas. No što stoji iza prijave Norvežana? Oni će tvrditi da je riječ o poštivanju pravila, no Ksenija Urličić i do danas ustraje da su europski lobiji htjeli spriječiti Hrvatsku u pobjedi i da se milenijski Eurosong 2000. ne održi u tako maloj državi. Na kraju je pobijedila eurovizijska sila Švedska s nostalgičnom i dosadnom pjesmom Charlotte Nilsson, koja je namjerno podsjećala na najveći uspjeh Eurosonga, grupu ABBA. Uvijek tvrdim da na Eurosongu pobjedi najbolja pjesma s najuvjerljivijim nastupom. Ove godine to nije bio slučaj. Pobjedila je generična pjesma s neinspirativnim nastupom, ali raspoloženje publike krajem jednog milenija i efekt nostalgije za zlatnim vremenima natjecanja učinili su svoje, pa pobjedu odnosi Velika Švedska. Ironija u svemu ovome što je 2021. nakon što natjecanje nije održano godinu prije zbog pandemije koronavirusa, EBU mijenja pravila i dozvoljava nasnimavanje pratećih vokala na matricu. Nešto zbog čega je Hrvatska kažnjena 99. godine, iako to zapravo nije bio slučaj.